ja osobno smatram da je ovo jedan, kako je rekao, jako lijep koncept, jako dobar i za nas i za nas sportaše, za Hrvatsku vojsku. I zapravo i mi na neki način dobijamo neku potporu, a i dobijamo priliku predstavljati Hrvatsku na Hrvatsku vojsku na svjetskoj razini, tako da evo, jako mi je drago da smo ovdje. Stoga smo stvarno kao Hrvatski olimpijski odbor zahvalni, evo što je rekao Tim, ja mislim da bi rekli svi naši sportaši da je ovo jedan odličan koncept koji zapravo omogućava i sportašima da se osjećaju sigurno i da imaju potporu, a omogućuju svakako i promociju Hrvatske države i Hrvatske vojske. I ja se nadam samo da će se ovako zapošljavanje i nastaviti, evo imamo i primjere iz drugih zemalja koji isto tako pokazuju i dokazuju da je ovo zaista jedan izvanredan koncept. Ono što me posebno veseli je da Ministarstvo obrane prepoznalo ovaj način kako pomogu hrvatskom sportu, kako pomogu hrvatskim sportašima, da se mirno mogu pripremati za ono čemu su najbolji, a to je postizanje vrhunskih rezultata i na taj način promociju naše domovine u svijetu. Hvala vam svima što svojim upotrebnim radom, postignućima i talentom na najbolji mogući način predstavljate našu domovinu i Hrvatsku vojsku. I zato nam je drago što ste dio obitelji pobjedničke Hrvatske vojske. A sve što radimo, radimo da bi osigurali uvjete zahtjevan i sportski život naših vojnika, kojim bi se gradio sportski duh, timski rad zajedno. Neka vaš upotreba rad i zalaganje bude inspiracija svim pripadnicima pobjedničke Hrvatske vojske, za koje želimo da se kao ni vi nikada ne zadovoljavaju s prosječnim rezultatima, nego da teže izvrsnosti. Vaša upornost, dosljednost i discipliniranost primjer su kako se postižu vrhunski rezultati. To je ono što je zajedničko svima nama, ja bih rekao, vrhunskim sportašima i dobrim vojnicima. Održavajući tu fizičku spremnost, održavamo i poboljšavamo svaki drugi vid spremnosti, kako osobne, tako i kolektivne. Kroz sport se razvijaju dosljedni, izdržljivi i motivirani pojedinci koji su u mogućnosti odgovoriti na sve izazove koji se pred njih postavljaju.